Dobrodošli, ja sam Gordana. Najpoželjnije osobine koje možete imati kao nečija buduća partnerica ili partner su emocionalna neovisnost i zapravo sposobnost voljeti i biti voljen. Apsolutno, bez toga također ne ide. I zbog toga je ključ rješenja izazova novog početka u ljubavi zapravo u zreloj vezi sa sobom. I odgovorno tvrdim da je možete izgraditi ili odnosno popraviti, odnosno nadograditi već u 3 mjeseca. Kroz 3 faze. Rezultat prve faze je da više nećete ići ispod svoje cijene u odnosima, kakvim god vrstama odnosa da se radi, i da ćete biti dosljedni u svojim odlukama i u sprovođenju, uvođenju u stvari novih navika u život. Rezultat druge faze je da ćete prvo naučiti sve preboljeti i onda opet voljeti. Rezultat treće faze je aktivni dating kao stil života i prvi pravi date unutar 3 mjeseca na koji idete kao emocionalno neovisna osoba. Plus, podići ćete vlastitu životnu silu i emocionalnu snagu da bi se sve to mogli dozvoliti. Zapravo, ovo ima i 4. fazu, a ona je još 3 mjeseca moje potpore tom vašem aktivnom datingu, kako ne bi slučajno skrenuli s puta i nagazili neku nagaznu minu koju ne trebate. Na koju ne morate i ne trebate i ne želite trošiti svoju najdragocjeniju valutu, a to je vaše vrijeme. U opisu profila ostavljam informacije o tome kada su besplatne radionice kao ogledni uvodni treninzi u ovaj moj program, zatim koliko je slobodnih mjesta. A naravno, vjerujem da ćete se pretplatiti na ovaj kanal, jer sva videa koja ovdje snimam su s tim ciljem, da vas dovedu do toga, da vam pomognu u novom ljubavnom početku. Želim vam u tome puno sreće, pogledajte svakako informacije u opisu i očekujem vaše javljanje na moj mail, gdje ćemo dogovoriti jedan razgovor uživo da zajedno prođemo vašu trenutnu situaciju i vidimo kako i koliko brzo možemo otključati vrata vašeg novog ljubavnog početka. Puno sreće, vidimo!